Dragi naši gledateljice, poštovani gledatelji, dobran dan i dobrodošli u izvlačenje nagradne igre Osječke pivovare koju smo za vas upriličili ovoga tjedna. U današnjem izvlačenju pomoći će nam Janko Kević. Janko, dobar dan i tebi, dobrodošao. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima. Jedno pitanje, odnosno nagradno pitanje koje smo imali u ovoj nagradnoj igri bilo je vezano uz godinu osiguranja plasmana u prvu ligu. Malo je bilo, izgleda, triki pitanje. Zato ste se u dosta slučajeva odvukli na krivu stranu, niste odgovarali koje godine osiguran plasman, nego koje godine je Nekse igrao prve sezone prvu ligu. Pa ćemo Janka, koji je bio u to vrijeme tu, malo zamoliti samo da se prisjetimo. Dakle, plasman u prvu ligu osigurali smo 2006. godine, znači. 2005. 2006. bila u stvari sezona. Tako je, a 2006. na sedmu je bila prva sezona u prvoj ligi. Da, je. Jednom rečenicom, samo da se podsjetiš tih vremena, tog turnira kvalifikacija i prve sezone u prvoj ligi. Ma to je bilo prekrasno, to je bilo 3 dana, kvalifikacije su bile u Našicama, trajale su 3 dana i mogu reći da su 3 dana baš bila, dvorana je bila puna, znači gledatelji i ljudi su bili uz nas cijelo vrijeme i bilo jedan prekrasan osjećaj igre taj turnir, stvarno jedan neopisiv doživljaj. Dobro, hvala ti. Nećemo nikome uzeti za zlo i ove krive odgovore. 60-ak prijava je došlo, što je fenomenalno stvarno za ovu nagradnu igru. Mi ćemo sada izvući sretnog dobitnika ili dobitnicu, ali ćemo uz ovaj poklon paket koji smo imali dodati još jednu utješnu nagradu, još jedan malo manji paketić također Osječke pivovare, tako da će dva danas sretnika ili sretnice eto imati čas počastiti se i tim proizvodima. Janko, u GPK-u su po hrvatski rečeno prijave, lijepo ih iskopaj, kažem još jednom 60-ak prijava, što je stvarno odlično. Sada ćemo vidjeti tko će dobiti, znači, glavnu nagradu. Prva dobitnica ili dobitnik je Maja. Maja je točno i odgovorila sezona 2005. i 2006. Je, točno odgovorila. Evo, Maja je dobitnica glavne nagrade. Maja, čestitam. Maja, čestitamo. Sad ćemo izvući još dobitnika ili dobitnicu utješne nagrade. Dobitnica ili dobitnik je Marija. Marija J. Marija J, koja je također odgovorila 2006. godine. Znači, Marija dobitnica druge nagrade. Marija dobitnica druge utješne i Maja dobitnica glavne nagrade. Ovdje su svi vaši kuponi, sve vaše prijave. Hvala vam lijepa na sudjelovanju. Ja se nadam da se u sljedećoj nagradnoj igri vidimo sljedeći tjedan. Janko, hvala lijepa. Hvala vama.